Delegacija odbora za poljoprivredu i ruralni razvoj Europskog parlamenta na inicijativu eurozastupnice Marijane Petir obišla je distributivni centar za voće i povrće u Velikoj Gorici. Ondje traju radovi na izgradnji hladnjače vrijedne 26 milijuna kuna. Projekt je započet darivanjem zemljišta još 2008. godine, nakon čega se moglo krenuti u izgradnju centra. Na najbolji način su privučena sredstva i samim tim, dakle, sad se treba samo pozicionirati na tržištu, treba raditi na tome i treba stvarati dodanu vrijednost kroz kvalitetu koja će se isporučivati i kroz angažman naših poljoprivrednika i poljoprivrednih proizvoda koji bi trebali, dakle, proći ovaj distributivni centar, odnosno hladnjaču, i onda završiti opet na našim stolovima, što je jako lijepo, dakle, našim vrtićima, školama, u takvim ustanovama, ali i na obiteljskim stolovima. Ono što treba ovdje pohvaliti je dobar, kvalitetan posao koji je, kažem, napravljen svih ovih godina, jedan kvalitetan angažman Zagrebačke županije, grada Velike Gorice u ostvarivanju svaki po svojim oblastima potrebne dokumentacije i cijeli, posebno izražavam zadovoljstvo što cijeli ovaj ambijent u kojem se sada nalazimo, to je radna zona Rakitovec, rekao sam gotovo 80% investicija koje će ovdje biti angažirane, odnosno će biti aktivirane, dolazi iz sredstava Europske unije, otvara naravno nova radna mjesta, to je dosta velika, naša najveća radna zona trenutno i u potpunosti je popunjena. Distributivni centar pomaže malim proizvođačima da svoju robu lakše plasiraju na tržište, a njihovi predstavnici iskoristili su priliku kako bi se europarlamentarcima požalili na probleme s kojima se susreću. Prošle godine smo imali strahoviti mraz koji je napravio najviše štete, dok ove godine smo imali i mraz i sušu i ovih zadnjih dana i tuču na većem području Hrvatske. Tako da su štete velike, a s obzirom da je sama proizvodnja takova da još uvijek nemamo dovoljno ni zaštitnih mreža, ni navodnjavanja, nego se proizvodnja odvija na malim parcelama koje su dosta i usitnjene i populacija voćarska je jako stara, ja bih rekao, tako da mladi ljudi ne vide perspektivu u samome voćarstvu i kao tako se ne odlučuju za njega. Zbog toga što su velika ulaganja, zbog toga što nedostaje određenih financijskih sredstava, a i sredstva koja su se mogla povući iz Europe su dosta kasnila zbog poznatih naših problema koji su bili i jednostavno dobar dio naših voćara odustaje proizvodnje. Zbog toga je predloženo osnivanje kriznog fonda koji bi poljoprivrednicima trebao pomoći interventnim mjerama u borbi s turbulencijama na tržištu. Smatram da obzirom da poljoprivrednici nisu utjecali na ove situacije s kojima su suočeni, a koji utječu na njihovu poljoprivrednu proizvodnju, moramo naći financijska sredstva kako bi im pomogli, kako bi ublažili turbulencije na tržištu zbog promjene cijena zbog nepoštene trgovačke prakse i svih ostalih problema, taj novac ne možemo zahvaćati u već postojećem poljoprivrednom proračunu. Moramo ga naći negdje drugdje. Dakle, svi se moraju nekako stegnuti i otpustiti dio sredstava da osiguramo taj krizni fond iz kojeg bi upravo pomogli najosjetljivijim sektorima u onom trenutku kad im je pomoć najviše potrebna. Susret europarlamentaraca s hrvatskim poljoprivrednicima trebao bi rezultirati prevladavanjem prepreka u poslovanju, ali i boljom percepcijom u hrvatskoj poljoprivredi i selu. Njihovi dojmovi su izuzetno pozitivni o našim proizvođačima, nešto manje pozitivni o situaciji koja vlada na tržištu i koja bi se trebala svakako popraviti, na koju možemo i mi sami utjecati unutar naših granica, ali su uzeli na znanje ono što su proizvođači rekli, gdje očekuju pomoć Europske unije, Europskog parlamenta u promjeni određenih direktiva ili u donošenju nekih mjera koje su im nužne potrebne. Ponovit ću to još jednom, dakle, bez poljoprivrede, bez proizvodnje hrane, nema ni očuvanja hrvatskog sela. Projekt gradnje hladnjače koji su europarlamentarci obišli vrijedan je 26 milijuna kuna i financiran je iz Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj s čak 90% ukupnih sredstava. Ovo je jedno od kvalitetnih središnjih mjesta u Republici Hrvatskoj gdje se može vidjeti dobar i pozitivan utjecaj sredstava iz europskih fondova u samoj realizaciji projekata koji su bili privatni ili su javni. Kao što vidimo u ovoj radnoj zoni, ove površine su prodane i angažirane uz pomoć i u izgradnju i uz pomoć sredstava iz Europske unije i oni daju svoje rezultate. Distributivni centar visoko kvalitetne proizvode malih proizvođača dostavlja u škole i vrtiće te širi mrežu. Primjerice, ugovor je potpisan i s KBC-om Zagreb, što će uvelike utjecati na kvalitetu prehrane pacijenata.